Dok se na nacionalnoj razini govori o spajanju bolnice i rezanju troškova, s HDZ-ova skupa u Imotskom ministar zdravstva je najavio gradnju dnevne bolnice u Zagvozdu. Nije ministar tu stao, nego je najavio još neke projekte. Neki su skeptični i smatraju to već viđenim obećanjima. Naša ekipa bila je danas u Zagori i provjerila detalje. Zdravstvena stanica u Zagvozdu trebala bi postati dnevna bolnica. Dnevna bolnica bila bi smještena ovdje, kažu u općini. Osim zgrade zdravstvene stanice, tu je na raspolaganju još oko 6000 kvadrata zemljišta. Pa nekako sam malo skeptična, da budem iskrena. Pa šta, da naš čovjek Kujundžić, ja mislim da je moglo nešto biti od toga. Da će biti, uvjerava i sam ministar. KBC Split bi, kaže, u Zagvozdu otvorio više ordinacija gdje bi dolazili specijalisti iz Splita, a mještani Makarske, Vrgorca, Omiša mogli obaviti ultrazvuk srca ili gastroskopiju. Novac je iz europskih fondova, jer Europski fond financira dnevne bolnice, tako da je KBC Split već aplicirao u tome smislu i oni bi to obavili u izmještenim ordinacijama KBC-a Split, čime bi se zapravo uštedjeli novci na putnim nalozima. Ja sam spremna častiti. Eto, 3 janjca se vrte i kolača će biti, domaće kruha, kiflica, svega. Samo nam dojte, samo da se nešto uloži tu napravi. Na skupu u Imotskome podršku je dao i premijer. I dobro je rekao vaš Imoćanin Milan, došli smo tu poslati poruku. HDZ je jedinstven, HDZ čvrsto stoji iza svojih kandidatkinja, kandidata. Sličan model, ministar kaže, namjeravaju u dolini Neretve, gdje bi dnevna bolnica bila ili u Pločama ili u Metkoviću. Ovdje u Zagvozdu, tvrdi, podigla bi standard pacijenata. Ja mislim da to će podržati svi koji imalo razumiju. To uistinu i je štednja. Rekao sam da samo putni nalozi potroše 12 do 15 milijuna, a ovdje je cijela investicija 4 do 5. Dakle, već u prvoj godini će se itekako vratiti ti novci. Najavio je ministar još nešto. Izgradnju brze ceste od Imotskog do Zagvozda te izgradnju palijativnog centra u Domu zdravlja u Imotskom. Pretpostavljam da ne lažu. Oporba kritizira. Sve ove nekakve megalomanske ili velike najave pojavljuju svaki put u vrijeme izbora. No kada bi se to sve obećano i izgradilo, u ministarstvu još ne otkrivaju.